Dragi naši gledatelji, ova pjesma bila je odličan uvod u naše gostovanje ove nedjelje. Naime, Željko Bebek najavljuje i naravno najavio je regionalnu koncertnu turneju u 2018. godini pod imenom Ono nešto naše za svoju veliku vojsku fanova i to svih generacija. Jedan od najpopularnijih i najdugovječnijih pjevača na ovim prostorima s više od 40 godina, ako se ne varam, uspješne glazbene karijere iza sebe prije sljedeće poslije. Ostaje, stigao je i na Slavonsko-brodsku televiziju. Željko, dobar vam dan, poštovanje i dobro nam došli u emisiju Nedjeljom zajedno Slavonsko-brodska televizija. Dobar dan tebi, dobar dan svima koji će nas gledati nedjelju, ponedjeljak i sve to. I u nedjelju i u ponedjeljak. Baš sam zadovoljan i baš mi je drago da sam evo napokon gosti na Slavonsko-brodskoj televiziji. Ovo mi je prvi put i nadam se da ćemo se u buduće češće vidjeti. I meni je isto. Prvi puta. Recite vi nama za početak, kako ste? Jeste u strci? Dobro, vrlo sam spreman za ovu turneju koja će dugo potrajati cijelu godinu, 18. i 2019. Naravno da sam imao zato i kondicionist. Da je moj big band zapravo puni mjesec dana uređivao taj kompletan program kojeg izvodimo, koji smo napokon i napravili za da žena u Zagrebu i vidio se da sve štima, imamo dovoljno energije, dovoljno snage za velike koncerte i bit će nam lijepo. Znači, top forma. Da. Dakle, turneju u ožujku otvaraju tri velika koncerta, koncertna spektakla, možemo reći u Hrvatskoj. Kako je bilo u Zagrebu na Danu žena, a što nas očekuje dakle, u Osijeku, a potom u Splitu? Da. Dobro, Osijek je subota, ali evo, da. Što možemo očekivati? Koncert u Zagrebu je prošao zapravo u najboljem redu, u najljepšim smo uspomenama od toga. Kada je u tonu Dan žena, kako ne znači? Bio je Dan žena, pa smo naravno napravili i tako malo cvijeća smo dali ženama poklonit za taj dan kao što je običaj. Atmosfera. U svakom slučaju, ono najljepše što sam ja taj dan mogao pokloniti ženskom dijelu publike, to su sve one lijepe ljubavne pjesme koje pijam cijeli svoju karijeru, znači od 1974. pa sve do danas. Gdje sam bila tada? Ja sam bila u planu. Evo, recite, kakva sada ekipa stoji iza vas? Predstavite nam vaš bend, neke ostale glazbenike, producenta i ostalo društvo, što bi se rekao. Sve što imam za Osijek i Split, zapravo sve je već pokazano u Zagrebu na tom prekrasnom koncertu u Cibuni. Glazbenu osnovu čini moj bend koji me prati već godinama, ali smo taj bend proširili za gudački dio i bras za puhačke instrumente. Dio smo ovoga posvetili malo i gostima. Pozvao sam u goste Gospodare noći s kojima sam nastupio s jednom pjesmom Franku Batelić koja je pjevala sa mnom jedan od najvećih hitova koje sam ikad u životu otpjevao, a nikad uživo, a to su Jabuke i vino. Dakle. I tu je naravno i jedna ekipa koju mi zovemo Očevi sinovi, u kojoj učestvuje moj producent Branimir Mihaljević, njegova dva sina i ja i moj Zvonimir. Nas pet smo zapravo imali poseban dio koncerta i imat ćemo ga naravno i u Splitu i evo i u Osijeku. Znači, bit će ti gosti na ostalim koncertima. Oni su glavni, moji najljepši i najdraži gosti, oni nastupa s nekoliko pjesama, ali sa sigurno najljepšim pjesmama iz karijere. Evo, recite, vjerujemo da niste puno pričali kako bi mogli otpjevati što više pjesama. Kako je publika reagirala na vas? Kako vas je pozdravila, dočekala? Da. Jeste li ih digli na noge? Ja već, naravno, imam iskustvo. Cijeli život putujem i cijeli život imam koncerte diljem svijeta. Ovi koncerti u ovoj turneji koja je ove godine počela, koja se zove ono nešto naše, to je zapravo naslov albuma koji je snimljen i po njemu smo dali turneji cijelo ime. Zapravo, koja je razlika između nastupa u klubovima i ovih velikih koncerata? U tome što je ovo promocija albuma. Ove pjesme nisam pjevao nigdje prije ova tri lijepa velika koncerta i u buduće će oni biti stalno repertuar. Presretan sam što sam poduzeo, nakon dugo godina poduzeo zapravo ovaj projekat pravog koncerta. I sad mogu reći da od prve pjesme kojom otvaramo koncert Ono nešto naše, pa do zadnje koja se isto ponavlja. Vrlo zanimljiv naziv. Publika je stvarno toliko pjevala da sam
da sam skoro u nekim trenutcima pivaš, sam pričkajte, moram da vidite da i ja znam pivati. Da, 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 da. Svi su pivali zajedno. Moram reći da čak i ove nove pjesme, ja iz ove nove, one su na ove godine dana, u otisaju na CD-u i na gramofonskoj ploči, veliko je izašla i ploča, naravno, kao ono nešto naše. Ljudi su naučili te pjesme i puno pjesme su pjevali zajedno ili su otplakali neke ljubavne, krasne ljubavne nove pjesme, kao što je ljubav koji iz pjesme Ti imaš sve i tako. Kakvi hitovi još stoje na albumu? Vjerujem da su doživjeli nekakve nagrade. Spomenite nam kratko. Meni nekako jeste najnoviji, a nekako mi se najdraži album. Zato što je i publika i kritika, dakle i struka, kako se to sad moderno kaže, obratila posebnu pozornost materne na sve pjesme, dakle na ukupan album i na pojedinačne pjesme koje ga sastavljaju. Pa je album nominiran u 4 kategorije za Porina. Pa smo, već sam dobio nagradu za Zlatni globus za duet. Treba napraviti mjesta doma za Zveta. Na Cesarici smo već 3 tjedna pobjednici sa jednom od pjesama, a tek dolaze druge koje će biti nominirane u borbi za tu Cesaricu koja će u 12. mjesecu biti proglašena. Jel? Tako da očekujem i tu nagradu. I na Narodnom radiju koji je imao prvi jednu akciju hit godine, sam također jedan od 10 laureata koji je sa pjesmom Ako voliš ovu ženu. Imali kraja? Izgleda ne. Nekako mi se čini da mi se ova sve posrećio, da mi se sve povezalo od lijepih koncerata, krasnih, velikih koncerata, do nagrada koje nekako... Ne živi čovjek zato da bi dobio nagradu, ali uživa u tome, u tim priznanjima. Sve samo dolaze, vi samo raširite ruke i primate s dušom. I zbog toga sam nekako i ponosan i drago mi je što u mojoj karijeri, koja je zaista dugačka, pa i u ovim godinama u kojima sad živim u tom dobu seniorskom, dolaze priznanje od kompletne publike koja, i sama si malo prije rekla, to nisu samo tineđeri, to su i tineđeri srednja generacija i ona starija koja su bili tineđeri 70. godina kad sam se pojavio na pozornici. Tako da jako uživam u strukturi publike, uživam tome kako reagiraju, uživam u nagradama koje su već podijeljene i koje isto očekujem da ću dobiti. Rekao bih ljepšu riječ, ne očekujem dobiti nagrade, nego onako skromno priželjkujem da dobijem još kune. Evo, pričajte nam i o aktualnom duetu s Oliverom Dragojevićem, Ako voliš ovu ženu. Kako je došlo do te suradnje? Nešto smo malo načuli, čak da vam je to jedna od omiljenih, dražih pjesama. Pa, desila se ta pjesma kada je kompozitor Branimir Mihajlović, koji je producent svega ovoga. Kad je pravio pjesmu, zapravo dobio od Nenada Ninčevića, koji je neprekosnoven, sjajan tekstopisac, prvo bih rekao pjesnik, pa tekstopisac. On je meni javio telefonom da ima sjajnu pjesmu, da dođem odmah čuti. I demonstriraju uz gitaru, otpjevo mi je. Ja sam tada rekao da je to jedan od najljepših tekstova koje sam ikad pročitao, koje sam ikad čuo i da će to sigurno biti meni jedan od najljepših pjesama u karijeri. To se mora otpjevati, da. A onda me tako u toku snimanja, dok smo surađivali, dok smo je pjevali, dotjeravali i tako, onda mi je rekao da je on zapravo poželio da se meni neko na toj pjesmi pridruži, da je pjesma koja trpi, koja podnosi, koja možda i zahtjeva jednu pjevačku zrelost, jednu životnu zrelost, da bi se izrekle te riječi koje je Ninčević napisao i da bi on osobno jako volio, ako nema ništa protiv, da se u toj pjesmi pridruži Oliver Dragojević. I naravno da sam ja jako volim Olivera, ne samo kao pjevača, kao prijatelja, kao poznanika volim. I kao što publika zna, ja sam u svojoj karijeri vrlo često pjevao u duetima sa raznim poznatijim ili manje poznatijim imenima, sasvim sve jednako. Ali bilo je to puno lijepih pjesama koje su nastale kroz duete. Oliver mi se pojavio prvi put i onda sam rekao, pa pjevao sam sa Haldom Bešićem, sa Severinom, sa Alkom Vujicom, sa Zanonim Mani, dakle to su sve bile sjajne pjesme i to. Ali sam rekao, ako je Oliver i ja otpijamo to kao što znamo i kao što možemo,
posebno kao zreli muškarci koji znaju cijeli život. Baš onako kako se to radi. Onda ćemo vjerojatno napraviti jednu od najljepših pjesama i jednu i druge karijere. Mislim, kad se spoje takva dva velika svjetska čovjeka i glazbenika, to mora. Da, i odmah se pokazalo. Nakon što je pjesma objavljena, zauzela sve top liste na kojima i danas nas stoji. Znači, više od pola godine, ako ne i više, ako je 7-8 mjeseci. Ta pjesma se ne silazi sa radio programa. Video spot koji je na nju napravljen ne silazi uopće ni sa YouTube-a, ni sa televizija. Gdje god je moguće svaku da pozornost. Čak ćemo i mi pustiti nakon razgovora. I slušajući. A ono najljepše što, što bi se toj pjesmi moralo desiti, to je ako bismo je mogli negdje uživo, Oliver i ja zajedno pjevati. Da, to bi bilo onda posebno. Evo, za koncerte ste najavili i presjek dugogodišnjeg respektabilnog glazbenog opusa, među kojima će se naći i neizostavni naslovi hitovi Bijelog dugmeta, s kojima ste snimili 8 studijskih albuma, ako se ne varam. Da. Kako je bilo pjevati te pjesme, kako je publika reagirala? Tu pripada malo povijesti reći. To je vrijeme kada smo zapravo bili mladi, puni snage, puni energije, puno kreativne energije. Jel ste sa jednakom energijom pjevali? Da, zaljubljenici glazbe, zaljubljenici putovanja, predstava. Volili smo taj način življenja koji te uvijek, ako si uspješan, stavlja u centru pozornosti. Naučili smo se živjeti u centru pozornosti i naravno, osim užitka, to uvijek stvara određenu obavezu da pred publikom pokažeš da si opravdano na to mjesto na koje te stave. Dakle, u toku karijere Dijana Dumetom bilo je puno nastupa, puno dobrih pjesama, puno televizijskih nastupa. Ostalo je tu i nekih filmskih zabilješki, ostalo je puno, puno iza nas postera, fotografije, intervjua kroz članke. Slika. I tako. Da. I užitak je zapravo to bilo i imati takvu karijeru na početku. U to vrijeme su nastale i neke pjesme koje sam ja posebno volio. I tada dok sam ih pjevao. I naravno da su ostale na mom repertuaru kroz cijelu moju karijeru. A to su pjesme koje smo, evo, na primjer, koje smo radili u suradnji sa određenim pjesnicima. Mm-hmm. Dakle, pjesma Selma, koja je sjajna, koja je legendarna, nju je napisao pokojni pjesnik Lado Dijak. I meni je uvijek bilo užitak je pjevati iznova zbog načina na koji Lado Dijak tu pjesmu napravio. Tu je pjesma Loše vino ili Sve to od lošeg vina koju je napravio Arsen Dedić, koja je prekrasna i ja je pjevam, da kažem, svaki dan. Da. Pa pokojni Duško Trifunović koji je napisao legendarnu Ima neka tajna veza ili pjesmu Pristao sam, bit ću sve što hoće. To su 4 pjesme bez kojih nisam nikad nastupio, niti ću. One moraju zauzeti mjesto. Njih možemo očekivati. Mislim da bi mi ih uvijek publika, ako bi preskočio te pjesme i završio koncert, otišli bi kući i rekli možda uau, super, koncert je bio dobar, ili možda, jer svaki ima svoj doživljaj, ali kako nije otpjevao to i to. Da. Dakle, te su pjesme uvijek na repertoaru, uvijek ću i pjevati. Ima tu još i neki veseli pjesama, i Ne spaj mala, i Bosanac, i mislim da imam 7-8 zapravo sve vremenskih hitova i kako sam ja kroz svoje ime činio ime Bijelog dugmeta, tako i te pjesme Bijelog dugmeta su na određen način dio mene i to niko se ne zaboravlja, to se ne pušta. Uvijek kažu Bebehova Selma, Bebehova tajna veza i to. I naravno da se onda sastavio dio koncerta. Ali sad da skrećem pozornost svima koji imaju priliku i koji će tijekom narednog vremena, narednog godinu dana, vidjeti ovaj naš koncert, ono nešto naše, da obrate pozornost, svi pjevaju i neke druge pjesme, kao što je Oprosti mi što te volim, mm-hmm. Lako noć svirači, Žuta ruža, pa ove najnovije, ako voliš ovu ženu, mm-hmm. Ono nešto naše, ja po kafanama, evo, sad sam pobrojao sigurno trećinu koncerta, taj koncert sadrži 38 pjesama i svak ko se odluči otići na jedan lijepi, trosatni koncert na kojem sluša samo poznate pjesme, onda je to koncert Bebek i ono nešto naše. I još će malo skakati, izgubiti par kila. Da. I strošiti u paljač. Tako da dođite, dragi gledatelji. Evo, kad smo kod toga, zavidna kondicija, zavidan stas, zavidan glas, neiscrpna životna energija. Da. Kako? Kako to postižete, održavate? Ja sam uvijek mislio da nema baš recept za to kako se nešto može. Ali kad god poslušam savjete, ajmo reći, nutricionista, kad poslušam savjete mog osobnog liječnika, kada saslušam savjete
ljudi koji se bave rekreativnom, jel, sportom, rekreativno to. Kad god sam ih poslušao, zapravo shvatio sam da to meni paše, da je dobro. Kad mi prije 15 godina moj osobni liječnik, prijatelj u Zagrebu, kad smo se nakon nekog dugo vremena vidjeli, on je pogledao me i rekao, ti još uvijek pušiš. Po čemu je znao? Jel? Da. Onda je prošlo par mjeseci i došao sam kod njega na kavu na kliniku Revo, tako smo se sretali sve na vrijeme jer je bio jako zaposlen. Onda me pogledao jedan trenutku i rekao, a ti si prestao pušiti. Aha. Dakle, to je bilo vidljivo. Da, da. Ne samo liječniku. To je bilo prije 15 godina. Jel? A to je bio prvi doprinos mojoj zdravlju i pokušao da i sačuvam energiju ili da pojačam energiju koja mi treba da se bavim ovim poslom. Ili sam prije 15 godina mogu reći odijel u mirovinu i da vidim. Uvijek imate izbor, da. Onda sam promijenio, naravno, malo i način ishrane, način konzumacije alkohola, dakle malo crnog vina i neki viskić. To je dovoljna količina alkohola da dobro živiš. I zada je to istina. Je. I onda mi je jedan prijatelj koji je primijetio da sam sklon debljanju, to drugačije zvuči kad sam ja u pitanju. Što si stariji, to je teže skinuti. Ja, ali onda je on meni rekao da se ipak, osim toga što sam prilagodio ishranu na taj način da pokušavam što zdravije se hrani, dakle nabavim hranu izvan pijaca, izvan Zagreba, dakle na mjestima gdje je organski uzgoj i sve to. Onda sam se posvetio treningu. Kako izgleda vaš trening? I imam blizu doma gdje živim u Zagrebu, ima krasan jedan prostor, Jump se zove, i tako osobni trener koji je to htio biti pozvao me i rekao, evo ti na raspolaganju spravi, izaberi si kako bi volio i to. Sam da rekao, čuj, senior kakav sam ja, ne treba bildat mišiće, ne treba bildat to, ali treba održati, napraviti kondiciju za sve što želim. Ja sam sebi izabrao traku na kojoj imam brzo hodanje, lagano trčanje. To je obično 45 minuta, imam 15 minuta veslanje. Moraju orbitre, kako jako se kaže. Je. I radim još trbušnjake 20, 30, 40, 50, koliko stigne. Dakle, sat i 15 minuta svakoga dana 5 puta u tjednu. I fakat se osjećam sjajno. Vidite, to se vidi. I zato sam kondicijom spreman za trosatni koncert. Ne samo jedan, mogao bih u nizu 10 tjedana. To je zaista, ajmo reći u mojim godinama, nešto što zadivi ljude. Zadivi sve iz moje generacije, a i mlađe koji me gledaju kao... Mislim, ako možete i vi, može onda i svako. Zreo, odrasto i vidiš da 3 sata radi isto što je radio prije 40 godina. I još mi nije dosta. I još nije dosta, da. Tako što je sve. Imate puno pratitelja i na Fejsu i na Instagramu, znači koristite i društvene mreže u ovim godinama, ako mogu tako reći. Evo, želite li nešto poručiti možda i ovim putem gledateljima, pratiteljima, fanovima, mladima, starima, srednjima, svima? Jako uživam u to nazočnosti na društvenim mrežama. Osim oficijenog kanala koji ima plavu kvačicu, dakle pravi je official page, na Facebooku imam i svoj privatni Facebook koji sam ograničio na 4300, da ne bih morao otvarati drugi. Ja mislim da sam isfiltrirao da zaista od tih 4300 pratitelja imam, odnosno prijatelja na Facebooku. Među njima poznajem sigurno najmanje 1500-2000 ljudi. Naravno da sam i na Instagramu. On je čak malo povoljniji u razmjeni fotografija, a pasioniran sam. Jel koristite onaj story? Volim fotografiju. Što istekne. I ono što me posebno zanima i što jako volim, to je što nakon svakog koncerta dam sebi oduška da se slikam sa svima koji žele sa mnom napraviti selfie. Imam veliku kolekciju selfija i planiram da kada budemo završavali turneju, ono nešto naše 2018. 2019. tako mi zovemo oficijeno, da onda jednom svom velikom prijatelju koji živi u Washingtonu pošaljem sve te selfije preko iClouda pa i da onda od tih selfija napravim moju fotografiju koja će biti zapravo najava završetka turneje. Kakva zato ideja. Zato molim vas, kakva što više ideja. Da se nađete na takvom jednom mjestu, na takvom jednom skupu selfija.
Evo imat ćemo i mi selfie nakon gostovanja, samo da vas obavestim, ali mogli bi napraviti jedan bumerang, ako znate. Da, to je isto ono. Vrlo rado, da. Sad trebamo smisliti do kraja razgovora kako će to izgledati. Evo, privatno vjerujemo da sve ide kao po špagi, držite se skupa kao obitelji kroz posao. Ako se ne varam, sin s vama djeluje, svira, pjeva, a supruga se priprema ili već je istupila u javnost, predstavila se. Moja supruga zapravo je moj pratilac, ali u onom smislu kako je realno, da teško možeš biti uspješan ako nemaš potporu supruge, ako nemaš potporu žene. Dakle, ako ona nije s tobom blizu i ne učestvuje, ne možeš nikako, ni u čem uspjeti. Dakle, ne možeš biti ni nogometaš, ni predsjednik upravnog odbora, niti dobar radnik, niti dobar pjevač, niti dobar glumac, ako iza tebe ne stoji supruga koja to voli, koja te pomogne. I naravno da me odmijenila u puno onih stvari koje u ovom mom poslu koji je vidljiv kao pjesma i kao lik, je zapravo puno toga biznis i iza toga ako ti neko ne daje support, ako ti neko to ne zna pratiti, onda nećeš uspjeti. Dakle, ona je u svemu tome prisutna. Osim toga, naravno, kada putuješ, moraš računati da u jednom pravcu mogu voziti, a u drugom pravcu mora neko voziti, da se toga ne vozi. Tako da je ona stalno tu, ona je stalno sa mnom, vrlo često i pred kamerama. Kamera je voli, ona je lijepa žena i to. Pa znam, vidjela sam isto. Evo, kad sam već kod ove priče, ostavlja li ovakav posao mjesta za nekakav hobi? Da, puno mjesto. Ovo je najljepši posao na svijetu. Sve se stigne. Bez obzira kolike su obaveze, koliko je putovanja, koliko se neka gledatelji znaju. Ovo je pojavni oblik sa lijepim osmijehom pred kamerom. Ali to zapravo podrazumijeva stotine tisuća kilometara vožnje. To podrazumijeva da se na put ne kreće u 7 ili 8 ujutru, nego se nekad kreće u 1 ujutru, u 3 ujutru, a doma se nekad dođe u 5 popodne, ali najčešće se dođe iza ponoći, i to debelo iza ponoći i svo vrijeme za volanom. Pa avionski putovanja, avionska su između 6 i 20 sati. Koliko hotelskih soba čovjek promije, koliko kreveta promiješ i posteljina, koliko kuhara se pojavljuje i kakvu vrstu ishrane na putu imaš. Dakle, to je sve što jako otežava ovaj posao. A zato kad se vratiš doma, ideš u svoju oazu. Naravno. Mi imamo jednu krasnu vikendu na planini, jer volimo neko vrijeme provoditi na planini, posebno kad ima snijega pa skijamo. Imamo mali brod na moru pa se bavimo krstarenjem. Cijelo ljeto smo po uvalama na Jadranu i u tome uživamo baš obiteljski. Posebno sin i ja, mi smo i ribolovci, pa učestvujemo i na big game fishing. I to se stigne. Dakle, to je sve ta jedna rekreacija, to su mjesta, to je vrijeme kad se napune baterije i onda naravno uz održavanje kondicije, pravilno ishrane, tako da smo već ispričali, onda si zapravo uvijek sposoban, uvijek si fit da na pozornici budeš ono jedan kroz jedan. Koji su sljedeći planovi, koncerti, možda izvan Lijepe naše, recite nam, otkrite nam. Znači, očekuje nas do kraja mjeseca Split. Osim to, neko će svoj glavni dio biti u Hrvatskoj, naravno, i regionalno već imamo dogovoren koncert za 21.4. u Beogradu u Savoj centru. Ja planiram ove godine nastupiti u Subotici, koja je jedan od najvećih hrvatskih gradova izvan Hrvatske, jel? Planiram naravno nastupiti u Makedoniji, koji tamo me puno ljudi vole i svake godine imam poneke lijep veliki koncert dole. Slovenija je naravno tu nama blizu, planiram koncert u Ljubljani i u Mariboru. Osim toga, Evropa je uvijek tu blizu nas, ali ova turneja će vidjeti Sjedinjene Države, Kanadu i Australiju. I tek negdje polovinom ili krajem 4. mjeseca iduće godine ćemo je dovesti u okvire završetka i svečano je proslaviti, naravno, novim velikim koncertima. Tek ste počeli. A gdje ćete završiti i hoćete li završiti? A nisam još spomenuo CMC festival, koji je jedno mjesto koje ja strašno volim. Svako ljeto u Vodicama je CMC festival, negdje prvoj trećini 6. mjeseca. To je vrijeme kad prezentiramo neki novi video spot, kada 20-30 izvođača dolaze, družimo se 3-4 dana, onako revijalno nastupimo na pozornici
damo materijal CMC televiziji koja nas onda tako cijelu godinu prezentira publici. Ali je posebno lijepo što to nije natjecateljskog karaktera, to je vrijeme kad dođemo do, kad se puno družimo, kad zajedno večeravamo i ručavamo, kad imamo svaku noć partije na kojim se i zapleše i zapjeva i uz gitaru, i uz violinu, i uz harmoniku i sve. Dakle, to je vrijeme koje svake godine provedem, jel, zadnjih 5 godina. Jedini uvjet za to je da na vrijeme imaš spot kojeg će komisija prihvatiti i reći ok, ovo odgovara za emitiranje za CMC. Ja već spremam taj video spot, to će biti sigurno jedna od pjesama sa ovoga albuma. I to je tako u najbliži taj revijalni plan za ovu godinu. To je to. Evo, završili smo upravo gostovanje. Ne znam koliko je trajalo, mislim nekih možda čak i pola sata, ali u dobrom društvu vrijeme brzo prođe. To sam si dokazala opet i kroz današnje gostovanje. Uzbuđenje nisam krila, bilo mi je odlično, bilo mi je ugodno. Da. Puno vam hvala što ste nam došli na našu Slavonsko-brodsku televiziju, pogotovo u emisiju Nedjeljom zajedno. Želimo vam puno sreće i uspjeha, što bi se reklo, samo jako i dalje. I evo, držimo vam fige da doživite isto i to na pozornici, jer ja vjerujem da to vama ne bi bila nekakva strašna gnjavaža u životu. Puno ti hvala, sjajna si voditeljica. Imao sam vrlo lijep, ugodan razgovor. Puno pozdrav svima koji nas gledaju. Nadam se da se sretimo nekom mom koncertu. To svakako, ali da se malo zagrijemo prije koncerta, idemo poslušati još jednu pjesmicu, hit pjesmu, dva velika svjetska čovjeka i glasa, Oliver Dragojević, Željko Bebek i pjesma Ako voliš ovu ženu. Uživajte.